U Osječkom Hrvatskom narodnom kazalištu premijerno je izveden Balet Orašar, jedno od najljepših dijela klasične baletne literature ruskog skladatelja Petra Iljića Čajkovskog. Premda se na osječkoj sceni izvodi od 2013. godine, ovaj Orašar dobio novo ruho. Puna tri mjeseca pripremala se nova izvedba baleta, čiju je glazbu skladao Čajkovski kao poklon svom nećaku za Božić. Redatelj i koreograf Dinko Bogdanić svoje povjerenje poklonio je mladim ljudima. Od scenografije, kostimografije, koreografije, novi plesači, mladi novi ljudi, jedan zapravo baletni spektakl. Nova izvedba puna je toplog, šarenog kolorita na sceni. To je predstava koja u ova crna vremena, moram reći planetarno crna vremena, zaista nosi jedan tračak nade i mislim da će biti svima, ako ništa drugo, terapija jedna i bojama, i plesom, i glazbom. Koreografija također povlači nove izazove plesne, tako da nadamo se da će se publici svidjeti i mislim da će svi uživati u novom izgledu Orašara. Orašar je baletna predstava koja zahtjeva veliku, bogatu i scenografiju i kostimografiju. Krojačnica Osječkog HNK je napravila veliki posao, preko 150 kostima, također velebna scenografija, oslikana. Zaista je drugačije nego prošli put, to smo htjeli da bude drugačije. Nadamo se da će sve proći u redu i da ćemo imati, kako smo planirali, jedno 10 predstava s orkestrom. I tri na Patricu, to je do kraja godine. U siječnju još plan nemamo, nadamo se još po kojoj predstavi u siječnju. S orkestrom, naravno. U sudjelovanje i asistenciju studenata Osječke umjetničke akademije, glumaca i baletnog studija Dječje kazališta Branko Mihaljević, pod ko zna koji put, osječki baletni plesači su pokazali i dokazali da zaslužuju profesionalni baletni ansambl u Osječkom HNK sa stalnim radnim mjestima.